Dalija Orešković me zadnje vrijeme opet e, spominje, a ja bi mu rekao, bis idem, nost idem. Dva puta isto, nije to isto. Alergija je strašna opet u ovom dijelu. E, želio bi reći Puhovskom e, da znam šta je radio e, u jesen 60. Znam šta je radio, e, jer to je karpe... Kar, Karptinius nola sola, nijedna nesreća ne dolazi sama. Pa tako ni bene docet koji bene distingut. Dobro učit, dobro razlikuje. A Puhovski, eh, koliko ja znam, nikad nije razlikovao mene i običnog šmrkavca. Eto, samo to bih htio reći. E, e, žena usisava na pantovčaku pa ima dosta alergije. Pa e, i dosta mi smeta. Alergičan sam, na sve živo sam alergičan. Eto, i za kraj bi rekao Beata Vita Perfecta Sapienta Efecitur. Blaženi se život ostvaruje savršenom mudrošću.